Baltazar grad, kao i svaki grad, imao je svoju vatrogasnu brigadu. Nju su sačinjavala dva vatrogasca, Poliga i Zaliga. Svakog jutra oni su vježbali da bi bili spremni za slučaj potrebe. Srećom, nije bilo požara u Baltazar gradu. Ipak, za svaki slučaj, oni su vježbali. U cijelom svom vatrogasnom životu 2 puta su svega bili u pravoj akciji. Oba puta krivo. Jednom je gradonačelnik zabunom pojeo ljutu papriku i istrčao na ulicu vičući da će izgorjeti. Poliga i Zaliga s mjesta su reagirali. Naravno, na licu mjesta dobili su slabu ocjenu zbog polijevanja vlasti. Drugi puta su se zabunili još u doba dok je lovac Luka udvarao gluhoj Berti. Luka je vikao kako gori od ljubavi. Taj put Poliga i Zaliga jedva su spasili glavu. Sve te nevolje nisu ih spriječile da i dalje vježbaju. Jednog dana izgledalo je da je u Baltazar gradu došlo do ozbiljnog požara. Poliga i Zaliga s mjesta su krenuli u akciju. Nevolje su ih i dalje pratile. Na kraju je oprema potpuno zakazala. Ipak, barem su upozorili na opasnost. Profesor Baltazar je bio potpuno zaboravio kolač u peći. Srećom, stradao je jedino kolač. Međutim, stradali su i Poliga i Zaliga.
Zbog silne nespretnosti gradonačelnik im je zabranio da se bave vatrogasnim zanatom. Ta je odluka bila konačna i neopoziva. Sunce i dalje veselo grijalo, samo nije moglo ugrijati ledenu nesreću dva tužna druga. Profesor Baltazar je razmišljao kako da pomogne nesretnim vatrogascima. Profesor je izmislio čudnu i divnu vatrogasnu opremu i poklonio je dvojici drugova. Pokazao im je i mjesto gdje su mogli mirno raditi svoj posao, a da nikome ne smetaju. 100 kilometara od Baltazar grada, Poliga i Zaliga gasili su vulkan. Ponekad bi ih snimali za televiziju. To je uvijek bila najzabavnija emisija tjedna. Poliga i Zaliga bili su sretni. Bavili su se zanatom kojeg su jedinog voljeli. Baltazar, Baltazar.